Nastavljamo naš jutarnji program, naš naredni gost, profesor Slobodan Milosavljević, DS. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Ispred sebe. Ispred sebe. Evo, ti si bio i profesor i ministar poljoprivrede i sad se baviš biznisom. A videli smo te u nekoj situaciji gde deo ljudi koje mi znamo kao ministre, znamo kao istaknute članove Demokratske stranke napuštaju sednicu. Oko čega ste se vi tamo posvećali? Hvala na pitanju. Sve je sjajno u Demokratskoj stranci. To je jedina stranka u kojoj postoji živa debata, u kojoj ljudi koji imaju drugačije mišljenje od trenutne politike, to mišljenje iznose na organima stranke. Mi o tome razgovaramo. Slobodni smo da se borimo za još bolju i kvalitetniju Demokratsku stranku. Da, to je tako bilo, ali sad u Demokratskoj stranci ko ostane u manjini, oni ga isteraju. Ne, nas niko nije isterao i nikakvog razloga nema. Ne, vi ste napustili sami to. Mi smo izašli zato što se u jednom trenutku nismo složili sa načinom kako se vodi sednica glavnog odbora, iz razloga što smo želeli da... Nesporazum je bio da ne može da govori Lečić, a može Zelenović koji nije zvanično član Demokratske stranke. To su malo medijske, kako bih rekao, spekulacije. Tačno je da je gospodin Zelenović govorio i nikakav problem da se bilo koji gost obrati na sednici glavnog odbora Demokratske stranke. Tačno je da i moj kolega Bane Lečić je tražio reč, da je nije dobio, da je to protumačeno nekim proceduralnim razlozima. Ali generalno, jedan deo Demokratske stranke se zalaže za završetak procesa ujedinjenja Demokratske stranke. To je proces koji traje već 6-7 meseci. I mi smo želeli da o tome razgovaramo na našem glavnom odboru, kao što smo izrazili i protest i neslaganje sa raspuštanjem Demokratske omladine, gradskog odbora u Beogradu, i to su razlozi bili zbog kojih smo mi izašli sa sednice glavnog odbora Demokratske stranke. Tačno, većina je usvojila odluke koje je usvojila i to je demokratija, da većina odlučuje, ali isto tako pravo manjine je da se sa nečim ne složi i da izrazi svoj protest. Ali evo vidimo kakvi su komentari u novinama. Kaže, raspušteni DS hteli ujedinjenje sa Tadićem u nekim... Ne brinite ništa. I vaša pažnja, evo ja sam u vašem studiju prvi put posle 8 godina, rizikovao sam da me neki iz opozicije nazovu nekim ko podržava režim, pošto ko dođe ovde uglavnom je režimski. Meni to ne može da se pripiše jer sam godinama progonjen od ovog režima i borim se protiv njega i ostao sam i bit ću u Demokratskoj stranci i opet kažem, ta pozornost na Demokratsku stranku. Da, ali u nekim drugim novinama kaže da je Dušan Petrović zapravo poslao Zelenovića da preuzme partiju, a ovde piše da Đilas ne da stranku Tadiću, da hoće da utopi. Dok postoji Demokratska stranka, Đilas ne može da bude lider opozicije. A kako bi se prodavale novine i gledali mediji da nema senzacionalizma? Pa čitaš i ti to sve, da li je šta je od toga istina? Istina je da jedino Demokratska stranka ima snagu i potencijal da ozbiljno utiče na promenu vlasti u Srbiji, da se mi za to borimo prethodnih 8 godina, da se zalažemo za demokratske i institucionalne vidove borbe, da smo doneli odluke koje su ozbiljno uzdržavale ovaj režim, a to je formiranje Saveza za Srbiju, to je bojkot pod ovim uslovima izbora i to je ono što žulja vlast. I to je razlog zašto se sada pokušava da se i u DS-u naprave problemi kojih nema. Ima različitih mišljenja... Ali ovi koji su ostali, a vi ste izašli, oni optužuju vas da ste vi ne Tadićevi, nego da ste Vučićevi. Ja mogu samo da se nasmejem. Ja mogu da se nasmejem. Ko uništava Đilas, Vučić, ko uništava Demokratsku stranku? Pa zna se kome jaka Demokratska stranka ne odgovara. Ne odgovara ovoj vlasti i ovom režimu, zato što jedino Demokratska stranka ima snagu da doprinese promenama u Srbiji. I kuda krene Demokratska stranka, tuda će i ostatak opozicije. Ali evo, imali ste sastanak, intelektualci iz Demokratske stranke su se našli i oni traže da se okrenete evropskim vrednostima. Sve ono zašto se Demokratska stranka borila tokom ovih decenija i kad je bila u opoziciji i kad je bila na vlasti. Nema dileme. Ključna ideja vodilja Demokratske stranke je bila, jeste i ostaće evropska Srbija. I sve što je u pravcu evropeizacije Srbije, ubrzanog pristupanja, otvaranja poglavlja, zatvaranja poglavlja, ispunjenja standarda, to je politika Demokratske stranke. Znači, razlika između Demokratske stranke i aktuelne vlasti je što mi želimo brže, konkretnije, više i da završimo taj proces evropskih integracija. Kako se hoće da mnoge stvari koje žela Demokratska stranka, ova vlast ostvarila i evropske integracije i pokušaj rešenja Kosova i puteve koje ste vi započeli i neka rešenja u poljoprivredi. Sve ste dobro rekli. Mi smo započeli, onaj ko je došao na vlast to završava i sa tim nemamo nikakvih problema. A nećete da budete protiv toga kao neki koji su... A ko normalan može da bude protiv izgradnje puteva? Ima ljudi. Ima nihilista koji govore protiv svega. Ne možete biti protiv izgradnje infrastrukture, ne možete biti protiv dovođenja investicija. Možete da se ne složite sa preniskim platama. Ali evo, vođa opozicije kaže kad on dođe na vas, on će sve te strane investitore doter. Ne znam ko je vođa opozicije. A ne, priznajte da je Đilas vođa, on je bio član Demokratske stranke. Ja sam član Demokratske stranke i za mene je Demokratska stranka opozicija. Čekaj, je vama Đilas šef? Ne. Predsednik Demokratske stranke je Zoran Lutovac. Đilas ima svoju stranku. Kako može šef jedne stranke da bude šef u drugoj stranci? Može, kako ne može. Pa dobro, Srbija je zemlja čuda. Pa Srbija jeste zemlja čuda, ali nisam siguran i da je to gospodin Đilas rekao i to bih pripisao senzacionalizmu medija. Ne, ja sam čitao u novinama. Ono što je problem sa investitorima, to je izuzetno visok nivo podsticaja koji dobijaju, stimulacija, nizak nivo zarada kojima plaćaju radnike, visok nivo nezadovoljstva u nekim od investitora radnika, i to su stvari koje treba ispravljati. Onda i vi ste to isto radili, jer kad vidimo zemlje u okruženju, svi nude još bolje uslove. Evo vidimo, Slovačka je to radila, dobila investicije. Slažem se, ali za strateške investitore. Srbiji nedostaju proizvodi, finalni proizvodi. Znači, mi ne možemo da zaradimo, ne možemo da profitiramo na kablovima, na sirovinama, na gumama. Mi možemo na automobilima. Slovačka je davala te podsticaje za fabrike automobila. A to su nekad bile fabrike tenkova. Nekad su bile fabrike tenkova i mi ih imamo, pa ih nismo pretvorili u fabrike automobila. Zašto u FAP nije došao neki ozbiljan investitor? Zašto u Ikarbus nije došao ozbiljan investitor? Evo vidimo, fabrika guma, najveća u Evropi, postala je Nokia, proizvodi mobilne telefone. Jeste, ali prvo je istorijski bila proizvodnja guma i gumene obuće, pa mobilnih telefona, pa ponovo guma. I ponovo telefona. I to je ciklus. A dobro, ali oni su pravili ono kao i gume za automobile i pravili one gumenjake, ono gumene čizme. To je izuzetno uspešno Tigar iz Pirota radi. I Tigar iz Pirota je bolji brend za gumene obuću nego što je Nokia. Da, evo, kad se šetamo Jelisejskim poljima i kad vidimo one raznobrojne ženske čizmice kad pada kiša kao ovde juče, sve to Tigar. To sve Tigra, brendirano Tigar sa Balkana. Zavisi kojim delom se šetate. Ako odete u Englesku i u London, naći ćete Tigar Pirot gumenu obuću. Đelić izvozi Tigar obuću za Jelisejska polja. Ali evo, Đelić radi u jednoj od najvećih investicionih banaka u svetu, tamo je izuzetno uspešan partner je. Ali je Piroćanac, ali je Piroćanac. Kamo sreće da je hiljade Đelića u Srbiji. Ali evo, ti si 2001. godine zajedno sa Zoranom Đinđićem bio u Abu Dabiju, je to bio Dubaj ili Abu Dabiju doček u Nove godine. Ne, izvini malo. Nismo bili u zvaničnoj poseti tadašnjem emiru Ujedinjenih Arapskih Emirata, to je bio šejh Zaid al-Nahyan, to je otac sadašnjeg rulera Kalife i njegovog brata Mohameda koji ovde dolaze. To je bila prva poseta posle onog Titovog vremena najviših srpskih zvaničnika državne delegacije vlasti u Emiratima i tada je Zoran Đinđić zajedno sa mnom i sa ekipom koja je bila otvorio poslove sa Emiratima. Tokom 2002. godine puno njihovih delegacija došlo, gledalo je banje, lečenja, investicije. To su bili prvi kontakti. To su bili prvi kontakti. Koji si ti inicirao jer je tvoja svastika udata za jednog arapskog studenta koji je ovde studirao, koji je otišao tamo i praktično, zahvaljujući tebi, su krenuli ti poslovi. Pa dobro, može i tako da se kaže, ali to je malo pretencijozno. Mi smo otišli u prvu posetu, ja sam pomogao da se ta prva poseta organizuje, da se interesovanje Emirata za ovaj deo Evrope pokaže I tokom 2002. godine, znači posle te posete u kojoj sam ja bio član delegacije sa Zoranom Đinđićem, 10-ak njihovih delegacije došlo i tu je, rekao bih, neki zametak ovih poslova koji se zadnjih godina dešavaju. A sve je pukao posle ubistva Zorana Đinđića. Oni su rekli da u zemlju u kojoj ubijaju premijera oni neće da... Nema ništa da traži. Tačno tako. I to je sasvim logično. Naravno. Nezavisno od toga ko je premijer, nezavisno od toga koja je zemlja, ozbiljni investitori ne idu tamo gde postoji politička nestabilnost. I zato je primarno za Srbiju da bi privukla investitore, da bude politički stabilna, demokratska i da ima taj put ka Evropi koji je takođe mamac za investitore, na primer sa Bliskog istoka i iz regiona Arabije. Ali u vreme Zorana Đinđića bile su afere koje pomalo liče i na ove današnje. Zoran Đinđić, ta delegacija prva koja je putovala u Ujedinjene Arapske Emirate, optuženi su, to je James Lyon iz Međunarodne krizne grupe uradio, da ste vi zapravo tajno išli preko Emirata u Bagdad, da se vidite sa Sadamom Husejnom i da prodate oružje Sadamu Husejnu. Apsolutna neistina. A čekaj, znaš da je on to rekao? Ja ne znam ko je taj čovek. James Lyon, predsednik Međunarodne krizne grupe. A gde je danas taj čovek? Ko je danas taj čovek? On je bio broj 2 Međunarodne krizne grupe i sad je ugledni profesor na univerzitetu u Gracu. Gde u? Gracu. U Gracu. I bavi se istraživanjem kulturnih dobara na teritoriji bivše Jugoslavije i napisuje knjigu o srpskim... Možda i trguje švercovanim umetninama. Ne znam. Znači, ne znam čoveka, ne znam kakve gluposti mogao da kaže, ali to jednostavno nije istina. Mi smo bili u Abu Dabiju, u zvaničnoj državnoj poseti postoje protokoli, zapisnici, rezultati te posete i direktno se iz Emirata vratili za Beograd. Ali govori se da je vaš avion se pokvario, da ste sleteli u Teheran i da je odavde JAT-ov avion otišao po vas. Tačno je da se avion koji smo se vraćali pokvario. Prinudno smo sleteli u Teheran, ostali smo nekoliko sati u Teheranu i vratili se za Beograd istim tim avionom koji se pokvario i koji je umeđu vremenu popravljen. Znači, to je bilo prinudno sletanje. O te priče da ste vi sleteli u Teheran, nastala je priča da ste sleteli u Bagdad i da ste se videli sa Sadamom Husejnom. Gospodine Mariću, Bagdad i Teheran su dva različita kraja sveta. Mi smo bili u jednom delu aerodroma u kome smo čekali da se avion popravi. I postoje piloti koji su vozili taj avion i to su notorne i proveriljive činjenice. Ne može avion da leti iz tačke A u tačku B, a da to ne znaju kontrolori, da to ne znaju države, da to ne znaju uprave koje se time bave. Ali ako hoće da se ima zla namera, može od Teherana, Bagdad, sve može. Naravno da je moguće. Mnogo je zle namere svuda po svetu, pa i u Srbiji, ali ajde pričamo o nečemu što je lepo i pozitivno. Stalno se govori da je naša poljoprivreda, fabrika pod otvorenim nebom, da ćemo mi da hranimo Evropu, ko da je Evropa gladna i čeka da mi sredimo našu poljoprivredu. Poljoprivreda je već dostigla i bez mnogo subvencija velike rezultate, sad je veliki izvoz, ali niti imamo prerađivačku industriju. Mi u gajbicama da šaljemo krompir ne možemo, ni jabuke, ne prerađujemo ništa, naši prerađivački kapaciteti su propali i Budimka i Srbijanka, to se sećamo kao nekog davno prošlog vremena i očekujemo da se tu nešto uradi. I ti si bio jedno vreme ministar poljoprivrede. Gde je problem s našom poljoprivredom? Problem naše poljoprivrede je nepostojanje brendova u finalnim proizvodima. Ono što nismo uspeli ni mi, a evo ni 8 godina, ni ova vlast ne uspeva, da dovede gigante prehrambene industrije iz Evrope i sveta, da u Srbiji naprave fabrike, da sirovinsku bazu koja je nesporna i kvalitetna u Srbiji prerade i da pod njihovim brendovima ili nekim novo kreiranim... A smo mi mogli sami to uraditi? Pa teško je napraviti brend. Lako je preraditi jabuku, malinu, šljivu, ali je teško i mnogo skupo uložiti da od toga napravite brend u Francuskoj, Engleskoj, Americi. To je ono što nosi ogromne troškove distribucije, marketinga, ulaska u trgovinske lance. Prosto naše kompanije nemaju finansija ni znanja da to urade. Evo, od Bakine tajne nastao je brend koji se prodaje u Nemačkoj, u Londonu, ali To više Srbi nije vlasnik, to je vlasnik Atlantik grupa. Ali nemojte tako gledati, to je pogrešan pristup. To se proizvodi u Srbiji od srpske sirovine, srpski radnici rade, srpski kamionđije voze to, srpska ambalažna industrija to pakuje i porezi se plaćaju u Srbiji. Znači to da li je vlasnik Hrvat, Nemac, Emiraćanin, to je manje bitno. Ne, nemam ja ništa protiv da se to ovdje radi. Nego što nije taj brend se razvio kao domaći. On se razvio, pa ne bi ga neko kupio da nije bio uspešan i razvijen. Ali evo, vidimo, najbolji naš chips kupila je Pepsi Foods. Imamo... Ali, ajde, molim vas. Coca-Cola je kupila najbolji... I Coca-Cola, to su svetski lideri. Coca-Cola je kupila naše najbolje voćne sokove koji su bili bolji od fruktala. Next. Ali onda je Nektar kupio fruktal. E, da. I šta sad? Sad trebaju Slovenci da kukaju što je neko došao iz Srbije, kupio fruktal, nastavio da proizvodi i taj fruktal pravi preovlađujući od srpskog voća. Pa to je dobro, to nije loše. Mi smo se nekad žalili na Slovence da kupuju naše grožđe i makedonsko i da prave najbolja vina. I evo sad smo došli u situaciju da i naša vina ne zaostaju mnogo za slovenačke. Tačno tako, nedostaje nam još uvek znanja. Ali je veliki napredak. Jeste, ogroman je napredak i dok sam ja bio ministar poljoprivrede imali smo jedan sjajan projekat doniran od Španije. Najbolji španski stručnjaci za vino su obilazili naše vinarije i Radovanović i Aleksandrović i mnoge druge i pomagali im u recepturama, u metodologiji rada, u svim onim aspektima koji su potrebni da bi jedan proizvođač napravio brend i standardizovao kvalitet. Naše vinarstvo ima problem što iz godine u godinu se kvalitet razlikuje, a kada se to ispravi, kada prođu neke godine i dečije bolesti se preleže, onda će to sigurno biti jedan od značajnih brendova Srbije. Profesore, hvala najlepše. Dakle, ne verujemo baš sve što pročitamo, malo mućemo svojom glavom i puno je spekulacija. I meni je drago što evo posle 8 godina sam došao u ovaj studio, hvala za pozivu. I razgovaramo normalno. I kamo sreće da više kulture, više normalnosti, više dijaloga svuda imamo, jer ako nema dijaloga, suprotna strana, suprotni polo dijaloga je nasilje. Ajmo da pričamo umjesto da imamo nasilje. Hvala najlepše. Hvala puno. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo.